Rad zimske službe počeo je 15. ovog mjeseca. Tradicionalnom smotrom vozila zimske službe, Koprivnička služba još je jednom dokazala da je spremna na sve vremenske prilike. Grad Koprivnica za zimsko održavanje prometnica u proračunu osigurao iznos od 2 milijuna kuna. To nam je sad već tradicija. Od kad organizirano imamo zimsku službu i mogu reći da ove godine mislim da smo još spremni nego prošle godine i da 250 km cesta, 105 km pješačko-biciklističkih staza, 25 km nogostupa i 452 naša prometna prijelaza će biti apsolutno u nekakvim planovima i u rokovima očišćeni ukoliko dođe do snježnih padalina. 5 kamiona, 10 traktora, gredera. U pripremi 300 tona soli i 150 kubika sipine za prvi nalet. Nama po jednom naletu, otprilike ako je normalna zima, ako je normalni snijeg, treba oko 60 tona soli, odnosno 20 kubika sipine. I to nam je dovoljno da prvih par sati savladamo onaj početni snijeg do 15 cm. Naravno, opet bi upozorio da je naš izlaz van poslije 10-15 cm snijega ralicama, prije toga samo posipavanje pa da ljudi ne budu nestrpljivi, zbog čega odmah nema ralice. Jer kad prvo posipate snijega na 10 cm, nije dobro odmah izlaziti ta ralica na snijeg da pravi svoje, da počne djelovati, da se ne zamrzava i da odmah poslije ralice van. Kao i prijašnjih godina, ulice se čiste sukladno prioritetima. Postoje tri prioriteta čišćenja za grad Koprivnicu. Glavne ulice su prvo prioritetu koja mora imati prohodnost u toku padavina. Drugi prioritet je 8 sati po prestanku padavina, kao i treći. Međutim, zbog mogućnosti života i rada naših građana, nastavimo sve prioritete držati u punoj prohodnosti i u toku padavina. Za vrijeme trajanja zimskih uvjeta vozila trebaju imati zimsku opremu, dok se za bicikliste i korištenje pješačko-biciklističkih staza ne osiguravaju uvjeti prvih nekoliko dana nakon snježnih padalina ili ako dođe do stvaranja leda i poledice, a svoje obaveze imaju i građani. Tu još jedanput apeliram na sve naše sugrađanke i sugrađane ako dođe do snijega da naravno u onom prvom valu ukoliko im je nužno sami počiste ispred svojih ulaza, ali ono što smo se isto tako već navikli i naučili kroz ove sve godine da naša zimska služba uvijek u određenom periodu od pol dana dan obiđe pješačko-biciklističke staze, ulaze u kuće i isto tako i stavi pod normalnu situaciju za prometovanje. Također molimo građane da se pridržavaju zimskih uvjeta, znači da ne ostavljaju svoja vozila na parkiralištima, odnosno na cestama gdje nije predviđeno da se parkiraju sa automobilima, na pješačko-biciklističkim stazama, nogostupima i slično. Tako da možemo kvalitetno očistiti. Rad zimske službe trajat će sve do 15. travnja iduće godine.